Ostanite na voznom traku čak i ako vam nešto odvuče pozornost uz sustav potpore Lane Assist. Prednja kamera prepoznaje vaš vozni trak, a kada ga napuštate bez aktivacije pokazivača smjera, sustav potpore Lane Assist vas na to upozorava te zadržava vozilo na voznom traku pokretima samoupravljanja. Za aktivaciju sustava potpore Lane Assist kliknite na tipku s ikonom vozila na vašem kolu upravljača. Upotrijebite regulator za pomicanje kako biste na virtualnom kokpitu odabrali Lane Assist. Za uključivanje ili isključivanje sustava potpore Lane Assist pritisnite regulator za pomicanje. Ovaj sustav također možete aktivirati na zaslonu infotainment sustava odabirom meni, zatim sustavi potpore za vozača, zatim dodirnite ikonu cesta s desne strane slike vozila. Aktivirajte ili deaktivirajte sustave označavanjem potvrdnog okvira pored aktivno. Također možete aktivirati ili deaktivirati vibriranje kola upravljača označavanjem potvrdnog okvira pored vibriranje kola upravljača. Preporučujemo da sustav ostavite uključenim. Želimo vam sigurno putovanje uz sustav potpore Lane Assist. Također se nadamo da uživate u svom novom vozilu marke Škoda. Škoda. Simply clever.